Tak i općinjen novim zetom, Stanislava vinuo u nebesa, ovi komplimenti odjeknuli do Zagreba. Marinković nahvalio Stanislava uživo u programu. Radomir Taki Marinković, otac starlete i učesnice elite Maje Marinković, bio je gost voditelja Milice Kemes i Bore Santane u emisiji Ne gledam ti ja to, gdje je govorio o svom novom zetu, ma borcu Stanislavu Krofaku Panteri. Za sada Stanislav se prikazao kao dobar momak. Maja voli te istetovirane. Rekla je da ove godine neće biti ni sa kim. Sedam mjeseci je bila sama, nije joj ovo možda trebalo, ali za ljubav ne postoji kalkulacija kada treba da se desi. Nikakve skandale ove godine Maja nije pravila, tako da sam bio ponosan na nju. Za sada, Stanislav je Majin najbolji izbor. Kada gledam one nesretnike koji su pre njega bili, Stanislav je zlato. Barem piće neće da mu plaća, ovo do sad su sve bili klošarive, rekao je taki, pa nastavio vi. Maj od materialnih stvari ništa nije potrebno, ali je važno da njen partner bude džek. Mislim da se mi ona pokajala što je izgubila Stanislava. Mnogo volimša, drag mi je, Beogradsko je dete, ali mislim da je skrenuo sa puta. On je tamo najveća zvezda, koliko ima hitova iza sebe, ne znam šta će dečku to sve, nadam se da će doći sebi, Janjuš i Aneli su rođeni jedno za drugo, to su dva klasična prevaranta. Janjuš je primijetio da se Aneli zaljubila u Stanislava kada je ušao u elitu. Stanislav je tamo ušao sa roleom, predstavio se da je pun para, a šta Aneli ima od Janjuša ništa, ve dodao je Marinković.